I can do anything. I can reach any goal today. I can do what I want. I can be what I want to be. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate emisiju Mogu sve u kojoj vam donosimo priču o uspjesima slijepih strijelaca. Prije nepunih godinu dana slijepim i slabovidnim osobama u Hrvatskoj je omogućeno bavljenje streljaštvom, a prvi put sudjelovali su na nedavno održanom prvenstvu Hrvatske u streljaštvu za osobe s invaliditetom. Posjetili smo streljački klub Kustošija u Zagrebu i doznali kako gađaju slijepe i slabovidne osobe. Na prvenstvu Hrvatske u streljaštvu za osobe s invaliditetom u kategoriji slijepih i slabovidnih osoba zlato je osvojio Fran Skračić, srebro Karlovčanin Mirsad Bečirović i to zračnom puškom ležeći, a broncu Darko Golubić. Veliki je ovo uspjeh za sve, rekao je izbornik reprezentacije Hrvatske u streljaštvu osoba s invaliditetom Tomislav Lazić. To je ogroman korak koje je streljaštvo osoba s invaliditetom u Hrvatskoj napravilo, da su se napravile te demonstracije za streljaštvo slijepih i slabovidnih osoba, da su oni to jako brzo eto tako prihvatili, uhvatili sve te tehničke elemente i da su se uz svu ovu problematiku vezanu za pandemiju uspjeli u tih nekih 6-7 mjeseci utrenirati dovoljno da ih evo 4 nastupi na prvenstvu Hrvatske u streljaštvu za osobe s invaliditetom. Evo, jedan od njih je i slijepi samuraj, Karlovčanin Mirsad Bečirović, koji je osvojio srebro ovog puta, prvi puta. Pa možete li nam malo više reći kako je prošlo? Je li prošlo očekivano? Što se tiče Mirsada, prošlo je više nego očekivano. Ja sam se razveselio onog trenutka kad sam ga vidio na liniji. Dakle, cilj prvi je ostvaren. Mirsad je došao, sjeo, to jest legao na liniju, krenuo gađati i to je bilo ono što je primarni cilj bio u stvari. Jel? Sam rezultat, sam uspjeh, plasman koji je on ostvario je fantastičan. Gađanje slijepih i slabovidnih osoba, odnosno uključivanje u streljaštvo, vam traje još tamo od 2014. godine. Od sportskog foruma na svjetskom prvenstvu osoba s invaliditetom, od tog trenutka evo do 2017. se razvilo ovaj uređaj s kojim oni sada gađaju i način realizacije gađanja osoba sa oštećena vida. I preko tog jednog uređaja evo došlo se znači do nastupa 4 strelaca na prvenstvu Hrvatske osoba s invaliditetom za 2021. godinu. Evo, što to zahtijeva? Jedan trening slijepe osobe, trening ili evo natjecanje, kakvu opremu trebate posjedovati i asistenta pretpostavljam? Apsolutno. Tu je jedna od, dakle, streljaštvo samo po sebi je zahtjevan sport u smislu sigurnosti. Dakle, ipak se tu radi o oružju, neovisno o tome da li je to zračno ili vatreno oružje. Ne može se, nije preporučljivo raditi sa velikim brojem sportaša odjednom. Doćim ovdje kod osoba strelaca oštećena vida, rad je isključivo 1 na 1. Dakle, jedan sportaš i jedan trener iz jednostavnih razloga što ta osoba ne vidi. Dakle, njegov trener ili njezin trener potrebno je da ga se usmjeri u metu da bi on dobio zvuk, zato što s obzirom da slijepe i slabovidne osobe ne vide, ovaj uređaj radi na zvuk. Kad dobiju zvuk, ostavlja ih se u miru da oni sami nanišane i ostvare najbolji mogući pogodak. Dakle, isključivo 1 na 1, što je zahtjevno po svim segmentima. Od opreme, dakle jedna puška, jedan uređaj, jedan trener, jedna meta,
Sve je to onako iziskuje i vremena i energije i na kraju krajeva i financijskih sredstava. Pa evo, možete li nam malo pokazati i prezentirati ovu pušku iz koje je Mirsad pucao, je li tako? Tako, ovo je puška s kojom je Mirsad osvojio srebrnu medalju na prvenstvu Hrvatske, osoba s invaliditetom. To je puška u vlasništvu streljačkog kluba Kustošija, unutar kojeg djeluje streljački klub invalida rada za koji Mirsad gađa. I to je recimo jedan od financijsko-tehničkih problema s kojima se susreću slijepi i slabovidni strijelci. Dakle, potrebno je oružje. Jel? Oružje se može koristiti za sve kategorije strijelaca, neovisno da li su osobe s invaliditetom, bez invaliditeta, videće osobe ili slijepe i slabovidne. Ono što je specifično na zagađanje slijepih i slabovidnih osoba je ovaj uređaj koji je namontiran na pušku umjesto nišana kojima gađaju osobe koje vide. Jel? Uređaj radi u smislu prijemnika i predajnika, drugi dio uređaja nalazi se tamo na 10 metara na meti. Taj uređaj ima svoju običnu aku bateriju kao napajanje i ima priključak standardni priključak za slušalice. Jel? Ovdje su raznorazne funkcije tog uređaja, način rada, volumen, dakle volumen zvuka. To se sve posebno namješta za svakoga sportaša. Jel? Znači, slijepe osobe se zapravo vode zvukom? Apsolutno. Dakle, odnosno, s obzirom da ne vide, jel, ova puška nema prednjeg i zadnjeg nišana, već je, kažem, smontiran taj uređaj. Ono što je prilično zanimljivo kod discipline slijepih i slabovidnih osoba je konkurentnost, jednakost, ravnopravnost. Ovom disciplinom je sasvim svejedno da li osoba vidi malo ili ne vidi uopće. Što je kod slijepih i slabovidnih osoba u sportu podosta veliki problem u ostalim sportovima u smislu kategorizacije. Ovdje su svi jednaki. Dakle, prije nego što smo uopće implementirali ovu disciplinu u gađanje osoba s invaliditetom, mi smo to probali. I nije nimalo jednostavno. Bez obzira što mi vidimo, svaki od nas trenera koji je tu probao, pa čak i Olimpijka koja trenira u streljačkom klubu, svi smo zažmirili da bismo se bolje koncentrirali na zvuk. Jel? Kad isključite jedno osjetilo, pojačava se drugo osjetilo i to je odlična stvar što je to, kažem, potpuna ravnopravnost svih natjecatelja. Koja je uloga asistenta konkretno? Asistent ima više zadataka i između ostaloga prvi i osnovni zadatak je da pazi na sigurno ponašanje strijelca na liniji, da se to oružje ne okreće u nesigurnom smjeru. Sljedeće što pazi je da se dijabola, dakle taj projektil koji se ispaljuje iz zračne puške, okrene u pravilnom smjeru i zatim pazi da je strelac usmjeren u svoju metu, dakle u ispravan pravac. Uz to ima i nekakve ulogu samoga pravoga asistenta, dakle ukoliko strelac ima nekih potreba, da li treba popiti, da li treba pauzu, da li treba izaći ovako ili onako, tu je isto tako zadatak asistenta da pomogne. Evo, rekli ste da imate nekoliko strijelaca, slijepih strijelaca. Može li se još netko prijaviti? Evo, kako to ide? Ako je netko zainteresiran, može li doći ovdje isprobati ili... Došli smo u stvari do tog problema koji postoji. Jel? On je čisto tehničko-financijske prirode. U ovome trenutku pokušalo se ovim sportom baviti, odnosno ovom disciplinom slijepih i slabovidnih, nekih 20-ak slijepih i slabovidnih osoba. U Zagrebu, odnosno evo i Karlovcu,
otkud je i Mirsad. I Hrvatski streljački savez napravio je određene demonstracije u Puli gdje su došli strelci iz te regije, dakle Istra i uključujući i Rijeku. Bio je gospodin iz Osijeka, mislim da su iz Varaždina, tako, dakle iz nekoliko krajeva Hrvatske. Moguće je dogovoriti demonstraciju preko Hrvatskog streljačkog saveza osoba s invaliditetom, a ukoliko se radi o strelcima iz Zagreba, oni mogu doći u Streljački klub invalida rada, pokušati, probati gađati. Kažem, tehničke, financijske prirode se pojavljuju problemi. Jednom puškom može gađati jedan strelac odjednom. Ako vam kažem da nova puška košta nekih 13.000 kuna, da ovaj uređaj košta otprilike 12, već smo došli na 25.000 kuna ulaganja, a nismo došli niti do nekakvih sitnijih dijelova opreme pod navodnicima, rukavica, kaput, remen itd. A da ne spominjem elektronska meta, dijabole, vrijeme, trenera, asistenta itd. Trenutno u Zagrebu trenira aktivno 6 strelaca. Od tih 6 strelaca uspjeli smo osposobiti ili pripremiti, možda bolje rečeno, 4 strelca za ovo prvenstvo države, među kojima je bio i Mirsad i kažem osvojio srebrnu medalju. Rezultatom je zadovoljan i Mirsad koji iza sebe ima bogato sportsko iskustvo. Streljaštvo je izuzetno zahtjevan sport i disciplina iz tog razloga jer vi na liniji ležeći u zračnoj pušci imate 60 hitaca koji morate ispaliti u određeno vrijeme. 60 hitaca morate biti maksimalno koncentrirani. Vama jedan hitac ako ode krivo, podbacite već, gubite medalju ili taj jedan veliki rezultat. I stoga je taj trenažni proces izuzetno zahtjevan i za trenera i za osobu koja se natječe. Jer vi u toj disciplini, u tom sportu, u toj vještini predstavljate i sebe i klub i trenera i sve ljude koji ulažu u vas, a posebice oni koji vas podupiru i financijski, jer bez financija taj je sport jednostavno nemoguć, vrlo je skup i evo, naravno mi ćemo ovu priliku iskoristiti da potražimo financijsku potporu kako na lokalnoj razini u Karlovcu, naravno u Zagrebu, ministarstva i znači države da nam pomognu, jer ne radi se samo o sportaštvu rezultatu, radi se o cijeloj ekonomiji. Vi dakle i morate kupiti i naoružanje, tu su i potrošni materijali, tu je i sva dodatna oprema, laseri, treneri koji rade isto tako koji bi trebali primati plaću da mogu s vama raditi i naravno održava se puno veći sistem i rezultat je puno veći, u biti ne procjenjuju. Dakle, možemo li očekivati neki klub u Karlovcu, streljački klub za slijepe osobe? Pa mi jesmo motivirani, znači da se streljaštvo za slijepe osobe razvije u Republici Hrvatskoj po svim gradovima. Naravno da u Karlovcu ima isto tako zainteresirani, ono već kao što sam napomenuo, ključni problem su financije i ja vjerujem da će se u dogledno vrijeme, vjerojatno i u gradu Karlovcu, naša i sportska zajednica, grad Karlovac, Karlovačka županija uključiti u potporu. A evo ovim putem možda što je ono najpotrebnije nama, izbornik Tomislav Lazić je napomenuo da ja trenutno radim na zračnoj pušci koja je od kluba ovdje u Zagrebu i naravno to da bi postigli vrhunski rezultati dobar, a svi smo visoko motivirano, imamo kapaciteta, treba nam puška koja bi znači bila samo za sportaša, natjecatelja, pogotovo na ovoj razini u kojoj sam ja, dakle da imam svoju pušku koju ću koristiti samo ja i naravno jedino u takvoj optimalnoj zoni i sa takvom opremom možete očekivati neke veće rezultate, tako da će nam sigurno trebati financijska potpora za nabavku opreme. Od svih sportova kojima se inače bavite, možete li reći da je streljaštvo ipak najzahtjevnije za vas kao slijepu osobu? Pa da, izuzetno je zahtjevno. Evo ja sa dugogodišnjim iskustvom, posebno smo uvijek radili na promidžbama sportova osoba s invaliditetom, uključivanje svih građana u zajednici
kako od najmlađih do najstarijih, posebice i žena, jer uvijek u svim granama sporta vam fale žene. To je već sam prirodni tijek događaja. Žene su uvijek i majke i nekako dođu u jednu tu razinu natjecanja, ne znam, seniora već gdje lagano postaju i vežu se za obitelji. To i puno prije odustaju. Puno im više treba podrške i motivacije i podrške zajednice okoline da bi ostale dugo u sportu. Ali evo, zato sam i ovdje na pravom mjestu. Naš klub u Zagrebu ima i Olimpiku, tako da evo, stvarno smo na to ponosni i vjerujemo da ćemo stvarno puno ljudi uključiti u ovo streljaštvo i da ćemo stvarno biti ponosni na naše rezultate i na sve ovo što radimo, kako na državnoj razini, a i vjerujemo uskoro da ćemo na jesen krenuti sa pripremama možda za neko međunarodno, evropsko ili svjetsko, ali sve opet zavisi o sredstvima, motivaciji, ali evo za sada smo stvarno motivirani. Uz oblačenje posebne odjeće strijelac se spusti u takozvani ležeći stav, slijedi 15-minutna priprema i isto toliko vremena za probu, te meč od 50 minuta u kojem treba ispaliti 60 hitaca, što bliže meti. Znači, ovo je jedan kompletan strelac za gađanje ležećeg stava. Od opreme, osim osnovnog dijela, to je zračna puška, koju smo rekli mogu koristiti i osobe bez invaliditeta i sa invaliditetom, nebitno, dakle ona mora odgovarati pravilima Svjetske streljačke federacije. Tu je uređaj koji se sastoji od dva dijela, jedan koji je montiran na pušku i jedan koji je montiran na metu. Stoper, remen, rukavica, kaput. To je nešto što je standardna oprema za gađanje. Diabole su potrošni materijal. Ono što je još dodatna specifična oprema za gađanje je ovaj stol sa stolicom. Ovo je, da tako kažemo, patent izmišljen od strane jedne osobe sa invaliditetom. To je stol koji je u stvari prvotno zamišljen za gađanje osoba s invaliditetom u disciplinama R3, dakle to je isto tako ležeći stav, osobe videće. S obzirom da je disciplina ista, mi smo ju iskoristili za slijepe i slabovidne. Ali taj stol je nešto što svaki strelac radi individualno, po sebi. Naravno da postoje neka pravila koja se trebaju poštivati, ali taj stol i stolac, on se radi zasebno, nije nekakav standard koji se može kupiti za razliku od ovih ostalih, dakle rukavica, kaput, stoper i tako dalje. Za disciplinu stojećeg stava još ovdje od opreme nedostaju hlače i cipele kao, ajmo tako reći, osnovna oprema i stalak koji inače drži pušku, ali samo u trenutku odmora strelca. Sve u svemu nekih, kako smo računali, do 50.000 kuna početnih tih financijskih ulaganja, ali ne odmah, jer odmah je potrebna puška i uređaj, kasnije se sve nabavlja i pribavlja kako strelac napreduje. Slijepi i slabovidni strijelci mogli bi uskoro sudjelovati i na paraolimpijskim igrama. U ovom trenutku promišlja se i rade se programi, odnosno način, sustav natjecanja unutar paraolimpijskog pokreta kako bi se streljaštvo slijepih i slabovidnih, odnosno disciplina streljaštva slijepih i slabovidnih uvrstila u paraolimpijski program i to je za sada u planu za 2028. u Los Angelesu. Slijepi strijelci ne mogu bez asistenta koji je ujedno i trener, a ovdje je to Damir Tješinski, koji pazi da sve prođe u najboljem redu. Što je zapravo važno za uspjeh u ovom sportu? Koncentracija, koliko god izgleda da nije bitna fizička sprema, jako je bitna fizička sprema. Upornost, redoviti dolasci, oprema je vrlo bitna, financije, da se sve to održi.
Kakav je taj vaš odnos između slijepe osobe i asistenta? Što asistent treba sve činiti? Asistent u funkciji trenera mora biti mama, tata, sve strelcu. Pazi da ispravno puni, pazi da ima dobar ritam, pazi da piški prije nego što dođe na liniju, svašta. Naravno, uvjet je nastupa na nekom takmičenju da sve sam radi. Ja ovdje samo asistiram i ako nešto treba pomažem. Znači ne smijem niti puniti, niti dodirivati strelca, apsolutno ništa. Niti mu ne bi smio davati nikakve verbalne upute. Samo upute neverbalne, znači mogu ga, imamo znakove, znači ovo je desni pogodak, ovo je lijevi pogodak. Kada je dobar pogodak, onda mu ništa ne govorim i tako. To je individualno, jel? Svaki trener ima neke svoje. Ovo je ležeći stav. Postoje još stojeći, do kojima ćemo doći nakon nekog vremena još treninga. Puno je zahtjevniji, tu nema remena, ne sjedi, nego stoji u stavu i drži pušku na dvije ruke, to u ramenu i ruci. Priprema koja traje 15 minuta, nakon toga ide proba, znači gađanje 15 minuta i onda u 50 minuta u meču mora odraditi 60 hitica. Zvuk koji, kako se približava centru, tako postaje sve više i više. Kad dođe u strogi centar, onda ćete čuti, evo ovo je sad bio zvuk malo niži, dublji je zvuk centra. Znači, tu je dodiruje centar. Sad još nećemo gađati. Kako ste se snašli s Mirsadom? Jeste li očekivali ovakav uspjeh? Mirsad je krenuo prošle godine sa kolegom Duškom Petrovićem. Onda je zbog pandemije, zbog svoje bolesti zaustavio jedno vrijeme treninge da bi došao otprilike prije mjesec i nešto natrag. Napravio je čudo, bi se reklo. Ja sam očekivao to. Jako dobro, jako dobro. I kao čovjek i strelac, jako dobar. Evo, što dalje? Nekakve pripreme slijede za europsko prvenstvo ili? Sad smo slobodni, imamo malo godišnjega, 3 tjedna i onda ćemo nastaviti s treninzima. Europsko prvenstvo je iduće godine u 3. mjesecu. Normalno naša liga, 5 kola lige imamo, Hrvatske lige. To kreće otprilike u 10. mjesecu. I dalje, kako bude. Evo, možete li reći koliko je u odnosu na osobe s invaliditetom, drugih invaliditeta, koliko je zahtjevnije raditi s osobama, slijepim osobama? Morate biti non stop uz njega. Ne možete ga ostaviti minutu bez asistenta, bez asistencije. Znači cijelo vrijeme, od pripreme, od gađanja, od poslije pripreme, onda njihovi voditelji ili kako vi to zovete, Mirsad, pratitelji, ih dovedu, to jest odvedu sa streljane, puno truda i vremena. Već sljedeće godine očekuju ih 2 velika natjecanja, europsko i svjetsko prvenstvo. Prilike su to gdje će zasigurno i igrači i treneri skupiti mnogo iskustva za nastup na paraolimpijskim igrama. Kako bi se međusobno motivirali, imate i jednu okladu, pa evo o čem se radi? Oklada je da će se morati brijati, a možda i šišati. Europska ili svjetska medalja i eto, ode brada. Je tako, Mirsad? Daćemo sve od sebe da ga obrijemo. I ošišamo. Niste se šišali niti brijali od kada? 83. zadnji puta. Davno. Dakle, ovo je jako dobra motivacija, onda Mirsade. Pa naravno daćemo sve od sebe, u odličnim smo rukama, pravi smo tim i ja vjerujem da ćemo doći do tog
rezultata, da našeg trenera ošišamo i obrijemo. I osjećam da se izbornik u kutu smješka lagano, jer morat će pasti onda i neka janjetina dobra. Dragi gledatelji, bilo bi to sve od nas. Hvala vam na pozornosti i doviđenja. I can do anything. I can reach any goal today. I can do what I want. I can be what I want to be.